Islamabadski okvir, tako iranski državni mediji nazivaju početni neslužbeni nacrt memoranduma o razumijevanju sa Sjedinjenim državama. Njegove su detalje podijelili s javnosti. Prema tom okviru, koji nije konačan, Iran se obvezuje vratiti komercijalni brodski promet u Hormuškom tjesnacu na predratnu razinu u roku od mjesec dana. Plovidbom u uskom plovnom putu kojim prolaze četvrtina svjetske nafte i plina upravljat će Iran i Oman. Naglašava se i kako vojni brodovi nisu uključeni u taj nacrt sporazuma. Američke vojne snage povući će se iz područja u blizini Irana, a SAD će ukinuti pomorsku blokadu iranskih luka. Nije jasno uključuje li to snage raspoređene u regiji ili stacionirane u vojnim bazama. Inače, krhko primirje od 8. travnja produžuje se za 60 dana, tijekom kojih će se tjesnac postupno ponovno otvarati dok Iran čisti mine, a SAD i Teheran će voditi razgovor o nuklearnom programu Islamske republike. Postigne li se konačni sporazum u roku od ta 2 mjeseca, bit će potvrđen i odobren u obliku obvezujuće rezolucije Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda. Ipak Teheran naglašava kako okvir još nije finaliziran, te kako neće poduzeti nijedan korak bez opipljive provjere. Bijela kuća odmah je odbacila Islamabadski okvir kao potpunu izmišljotinu. Dodaje se, nitko ne bi trebao vjerovati onome što iranski državni mediji objavljuju. Sa satom zakašnjenja američki predsjednik počeo u Bijeloj kući sastanak s članovima svoga kabineta. Iako je on trebao biti održan u Camp Davidu, što je velika rijetkost, ali kompleks od 125 hektara čuvaju marinci, osiguravaju potpunu privatnost daleko od golemog broja novinara, planovi su otkazani zbog lošeg vremena. Njihove mornarice više nema. Rekao sam to već 1000 puta. Nema je više. Nemaju više zrakoplovnih snaga. Sve je nestalo. Pregovaraju o isparavanjima. Možda se moramo vratiti i završiti to. Možda ne. Trenutačno mislim da žele dogovoriti sporazum. Mislim da nemaju drugog izbora. Tijekom vikenda Donald Trump je tvrdio kako su neizravni razgovori s iranskom stranom, koji se odvijaju cijelo vrijeme, uz pomoć pakistanskih i katarskih posrednika, dosegli razinu konačnih detalja dogovora. Iran je uzvraćao, postignut je okvir. Američki predsjednik već se suočio s kritikama jer ovakav sporazum ostavlja otvorenima najveće probleme, uključujući iranski nuklearni program. Žestoki kritičari Donalda Trumpa, među kojima su i neke njegove velike pristaše, bijesni su jer drže kako će iranski rigidni i autoritarni čelnici izaći iz sukoba iscrpljeni, ali ohrabreni. Sve kulminira baš kada međuizbori za Kongres dolaze u fokus i dok se republikanci brinu da rastući troškovi i cijene goriva narušavaju raspoloženje američkih birača. Izazivamo sve više mržnje. Nasilje sa svih strana ne pomaže. Stoga poruka mora biti: vratimo se pregovorima, tražimo dijalog za rješavanje problema, poštujući i ljudska prava svih. Cijena sirove nafte Brent, međunarodna referentna nafta, pala je gotovo za 5% na $95 po barelu nakon nekoliko dana nestabilnog trgovanja zbog oprečnih signala o napretku u pregovorima.